Župan Kolar obišao radove na crkvi Uznesenja Blažene Djevice Marije u Mariji Bistrici. Krapinsko-zagorska županija osigurala 60.000 kuna za rad skloništa za napuštene životinje Luđ Zagorja. Saborski zastupnik Mosta Nikola Grmoja komentirao slučaj letjelice na Jarunu. Predstavljen program i borci FNC-a koji će se po prvi puta održati u Zaboku. Danas u Kupljenovom započinju radovi u Školskoj Bregovitoj ulici. Galerija Kvart obilježila prvu godišnjicu s izložbu mladog umjetnika Kristijana Gradečkog. U Harmici održana osma ocvarkijada. Članovi Mosta zasadili 10 stabala u Zaprešiću. NK Samobor pobjedom nad Sutlom Mladuću osigurao vrh tablice. Poštovani gledatelji, ja sam Franjo Vukinovac. A ja sam Zrinka Babić i vi gledate Zapadni dnevnik. Župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar u pratnji načelnika općine Josipa Miličkog i rektora Hrvatskog nacionalnog svetišta Majke Božje Bistričke, prečasnog Domagoja Matoševića, obišao je radove na obnovi crkve Uznesenja Blažene Djevice Marije. Pritom je potpisan ugovor o financiranju radova na obnovi u vrijednosti od 100.000 kuna. U Mariji Bistrici traju radovi na obnovi Bazilike Majke Božje Bistričke oštećene u zagrebačkom potresu, ali radovi na početku realizacije velikog projekta izgradnje hodočasničkog i volonterskog centra svetišta. Njih je u sklopu svog posjeta Mariji Bistrici s načelnikom Miličkim obišao župan Željko Kolar. To su veliki radovi na Bazilici na pročelju 2.600.000 kuna. Ovi radovi ovdje u bivšim gospodarskim objektima koji će dobiti sasvim jedan novi moderan sadržaj skoro 15 milijuna kuna i vrlo ambiciozno da će to biti gotovo do 2023. godine. Svako zlo za neko dobro, koliko god to gordo zvučalo, ali evo, obnavlja se Bazilika crkve, obnavljaju se i župna crkva na Lazu, kapelica na Mariji Magdaleni i uz te obnavljanja rade se i novi projekti, kao što je najavio rektor, budući hodočasnički centar. Sve to diže jedan standard našeg svetišta, naše općine, ali i naše županije. I drago mi je da su svi dionici uključeni u te procese. U sklopu obilaska potpisan je ugovor kojim je Krapinsko-zagorska županija doznačila svetištu za radove 100.000 kuna. I zadovoljstvo, ali moram reći da je to i naša obaveza da se sa svojim malim skromnim doprinosom i mi uključimo u te radove. Ova današnja donacija je vrijednosti od 100.000 kuna i ako uzmemo donaciju za crkvu u Lazu, to je u posljednje 4 godine negdje oko 890.000 kuna. U odnosu na ukupnu svotu nije puno, ali je od srca u ime svih stanovnika Krapinsko-zagorske županije. Ono što je meni drago kao župniku i rektoru, što zapravo i županija i općina prepoznaju svetište i našu župu kao zapravo jednog velikog investitora, jer ovdje se radi doista o velikim obnovama. Isto tako i župa i svetište velika sredstva uplaćuje u državni proračun, plaćanjem naravno PDV-a na svaki račun koji je ispostavljen, tako da ovakve donacije nam itekako pomažu i govore nam da se nekako i župa i svetišta i crkva kao takva doživljava kao jedan investitor koji puno ulaže u obnovu naših kulturnih domara. Rektor svetišta istaknuje kako će radovi na Bazilici, crkvi Svetog Andrije na Lazu Bistričkome te kapele Svete Magdalene u Humu Bistričkome biti gotovi do kraja svibnja. U obilasku Marije Bistrice župan Kolar posjetio je i sklonište za napuštene životinje Luđ Zagorja. Potpisanim ugovorom županija će sa 60.000 kuna sufinancirati rad skloništa u ovoj godini. U Selnici u skloništu za napuštene životinje Luđ Zagorja župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar i ravnatelj skloništa Mladen Jemeršić potpisali su ugovor o godišnjem financiranju azila vrijedan 100.000 kuna. Pritom je župan donio i donaciju u hrani. Prepoznata je potreba da se i Krapinsko-zagorska županija još dodatno uključi u sufinanciranje rada jer u samog skloništa, tako da smo prošle godine osigurali 100.000 kuna, ali isto tako i prethodnih godina smo
po 15.000 kuna za sam rad. Ove godine Krapinsko-zagorska županija u proračunu osigurala 60.000 kuna za sufinanciranje rada ovog skloništa, a isto tako htjela bih skrenuti pozornost da i u sklopu Krapinsko-zagorske županije radi koordinacijska radna skupina za primjenu propisa iz područja zaštite životinja, a to je isto, ajmo reći, propisano zakonom kako bi zajednički koordinirali sa jedinicama lokalne samouprave način i mikročipiranje pasa, provedbu kontrole razmnožavanja pasa, to se odnosi na sterilizaciju i kastraciju, poticanje i promociju udomljavanja pasa i skloništa, te edukaciju u cilju javne svijesti u području zaštite životinja, na čemu i samo sklonište već radi. Sredstva će biti namijenjena za cjepiva, za mikročipiranje, za lijekove, hranu za životinje, isto tako i za samo održavanje ovog energena, te ono što je potrebno, te za marketinške aktivnosti. Skloništu je upućena zahvala za sve što rade prilikom zbrinjavanja pasa i mačaka. Treba reći da je društvena odgovornost svih nas da se odgovorno ponašamo u kućnim ljubimcima i vrlo je neodgovorno od ljudi koji uzmeju kućne ljubimce, a nakon toga ih ostave negdje na cesti. I mi zapravo čitavo vrijeme moramo educirati ljude da je to neprihvatljivo ponašanje i da zbog toga su i uključene jedinice lokalne samouprave, gradove i općine sukladno zakonu da sufinanciraju Lud Zagorja. Županija nema tu zakonsku obavezu, ali ima tu ljudsku i moralnu obavezu da pomognemo rad ovog azila za životinje. S druge strane, imamo i sreću što je jedna takva privatna inicijativa još 2014. godine saživjela ovdje na području Krapinsko-zagorske županije. Sad je zapravo obaveza da ima azil i sigurno je nama bilo i lakše nego nekim drugim sredinama koje azil nisu imali. Izmjenom zakona došlo je i do povećanja cijena prilikom potpisa ugovora za jedinice lokalne samouprave i zahvaljujem se kolegicama i kolegama iz 27 jedinica lokalne samouprave koje su potpisali ugovor sa Lučom Zagorja, a pozivam kolegice i kolege koji to nisu napravili, njih još petero, da svakako to naprave. Mi ćemo u okvirima naših mogućnosti pomagati rad prihvatilišta. Ovdje smo danas potpisali ugovor na 60.000 kuna. Dogovorili smo se rebalansom proračuna, ćemo osigurati još 40.000, tako da će to biti okruglo 100.000 na godinu. Zahvala je otišla i županiji na doniranim financijskim sredstvima te hrani za životinje koje borave u skloništu. Valja istaknuti da je prošla godina bila dosta uspješna što se tiče udomljavanja. 278 pasa smo udomili. Ove godine smo krenuli isto tako sa 45 do 28.2. Otvorili neku suradnju prekograničnu sa Velikom Britanijom. Ove godine prvi puta je i 5 pasa otišlo u Veliku Britaniju. Da nije bilo ovog vizionarskog pothvata, danas bi općine i gradovi imali značajnih teškoća. Novi zakon o zbrinjavanju životinja definira da je svaka jedinica lokalne samouprave dužna brinuti za napuštene životinje, skrb o tim životinjama na području svoje općine, do razine da su i sami dužni na neki način izgraditi svoje sklonište. Drago mi je da je ovo, mogu reći, županijsko sklonište. S druge strane, do dana današnjeg niti jedna druga jedinica lokalne samouprave na području županije nije izgradila niti jedan prihvatni centar, tako da je to jedini oslonac, jedini stup brige o napuštenim životinjama. I evo, koristim priliku da zahvalim županiji što uistinu pomaže ovaj objekat. Radi se o skupoj brizi, u pitanju su velike brojke, ali županija, općina i sklonište ovaj projekt zajedno mogu stvoriti održivim i tako brinuti o životinjama. S druge strane, svima je drago da se iz skloništa Luče Zagorja udomljuje mnogo i pasa i mačaka, ne samo s područja Krapinsko-zagorske županije, nego i šire. Prema posljednjim izvještajima, u Zagrebu se srušio TU-141, odnosno izviđački dron iz doba hladnog rata. No, ono što najviše uznemiruje je da se dron srušio u glavnome gradu jedne NATO članice, pritom prešao preko teritorija drugih NATO članica i nitko nije reagirao.
Kako je moguće da dron iz ratne zone preleti kroz zračni prostor nekoliko članica NATO-a i padne usred Zagreba, a da pritom nitko ne reagira? A ako su tvrdnje ministra obrane Marija Banožića točne, da su navodno pronađeni dijelovi aviobombe, ona je mogla eksplodirati pored studentskog doma. Na ovu uznemirujuću situaciju osvrnuo se saborski zastupnik Mosta Nikola Grmoja. Pa definitivno je ovo jedan incident koji je jako ozbiljan i treba istražiti sve što se ovdje dogodilo, tko je sve zakazao. Hrvatska je NATO članica i nevjerojatno je da nismo obaviješteni o tome da se prema našem zračnom prostoru kreće bespilotna letjelica, da je nitko nije pokušao presresti, isto tako da naša protuzračna obrana nije reagirala i definitivno je ovo za jednu veliku istragu i za potenciranje ovoga slučaja i u Europskoj uniji i u NATO paktu. Ovaj incident je pokazao gotovo nikakvu preventivnu reakciju NATO-a, kao niti hrvatske protuzračne obrane na prodor nepoznate letjelice u naš zračni prostor. Pa kada gledamo te zapadne medije, ovom događaju se daje jako malo važnosti. Ja ne znam iz kojeg je to razloga, možda kako se ne bi pokazalo zapravo da ni sam NATO ne može adekvatno reagirati na ovakve prijetnje i u tom smislu ovo sigurno nije dobro, a isto tako mora zabrinuti nas u Hrvatskoj, dakle, i potaknuti da više novca ulažemo u protuzračnu obranu, dakle, koje očito nemamo ili barem nemamo adekvatnu za ovakve situacije. Možemo samo zahvaliti pukoj sreći da pri padu ovog drona nitko nije smrtno stradao, te se nadati da ćemo iz ovog izvući pouku kako se nešto slično ne bi ponovilo. Povodom pete po redu FNC priredbe koja će se održati 26. ožujka u Zaboku, u dvorcu Đalski je održana konferencija za medije na tu temu. Tamo su predstavljeni domaći borci i njihovi protivnici. Ljubitelji borilačkih sportova u Zagorju i okolici doći će na svoje. Naime, u sportsku zabačku dvoranu 26. ožujka dolazi FNC, a najavljen je spektakularni događaj. Ja zapravo za dolaskom u Zabok je potekla od vlasnika dvorca Đalski u kojem se upravo nalazimo, hotela i restorana, Tihomira Voriha koji je zaljubljenik u borilački sport, i na njegovu inicijativu je FNC došao u Hrvatsko Zagorje i evo uskoro ćemo imati priliku održati jedan zbilja spektakularni event u Zaboku. Zabok ima infrastrukturu koja je nama potrebna u vidu sportske dvorane koja je nova, koja je savršena taman i kapacitetom i svim ostalim što nam je potrebno da bi održali takvu priredbu. Svi su se složili da je Fight Card najbolji do sada, budući da će se boriti nekoliko prvaka Armagedona, UFC borci i oni koji su se okušali u KSV-u. Nažalost, Filip Pejić neće nastupiti u glavnom meču. Filip Pejić je nažalost ozlijeđen, ali zamijenio ga je Daniel Bažant koji je dobro poznat FNC publici i MMA publici u regiji po tome što je bio finalist Armageddon lige. Smo saznali za Pejića i za ozljedu i sve, krenuli smo odmah jako sa treninzima dizati intenzitet s obzirom da sam imao tu neku virozicu, gripu neku, pa tako da uglavnom spreman sam, u formi sam i samo ga čekam. Obožavam te nasilnike na ženama, to mi je gušt. Čak se i FNC suočio s izazovima zbog rusko-ukrajinskih odnosa, no brzo se našao zamjenski borac protiv kojeg će se boriti Marko Bojković. Svi znamo situaciju sa Rusijom i Ukrajinom i tako dalje, što je otežalo dobivanje viza za Europsku uniju za ove ruske državljane. Nažalost, Omarov je otpao za ovaj meč i brzo smo reagirali, našli smo više nego dostojnu zamjenu u vidu Luke Girgadzea, Gruzica. A koza iz Rusije je otpala, tako da sad bijemo kokošku iz Gruzije. A kokoška je zato što će ga čerupati na meču, jer radi stand-up ono što meni odgovara, tako će to biti klasično čerupanje kokoške. Na listi boraca našli su se još Patrik Čelić i Ivica Teror Trušček. Svi zainteresirani za ovaj događaj morat će požuriti po svoje ulaznice, jer ih je već skoro 90% rasprodano. U Kupljenovom danas, 14. ožujka, počinju radovi u Školskoj ulici koji će trajati do 26. ožujka. Nakon toga, 28. ožujka, slijede radovi u Bregovitoj ulici za koje je predviđeno trajanje do 9. travnja.
Vodoopskrba i odvodnja Zaprešić vršit će zahvate sanitarne odvodnje naselja Kupljenovo. Radi se o izvedbenom građevinskom projektu sabirne mreže, stoga nastupa i posebna regulacija prometa. Privremena regulacija i obilježavanje gradilišta konkretno se odnosi na izvođenje radova u zoni izgradnje kanalizacije, pri čemu se očekuje da će radni strojevi koristiti sljedeće ulice: Bregovitu, Školsku, Ljudevita Gaja, Braće Tucman, Bansku ulicu, Dugu ulicu i ulicu Koščakovec. Najavljeni su tako radovi u Školskoj ulici koji će trajati od 14. do 26. ožujka, te nakon toga u Bregovitoj od 28. ožujka do 9. travnja. Galerija Kvart u sklopu Zaprešićkog shopping centra slavi svoju prvu godišnjicu postojanja koju je obilježila izložbom Pieces of Dreams mladog umjetnika Kristijana Gradečkog. Galerija je već bukirao na izložbama do kraja godine, a u ovih godinu dana broji se oko 20.000 posjetitelja. Galerija Kvart slavi svoju prvu godišnjicu koju je okrunila izložbom Pieces of Dreams mladog apstraktnog umjetnika u četiri ciklusa Kristijana Gradečkog. U mjesecu ožujku slavimo prvu godišnjicu rada Galerije Kvart, jedine umjetničke galerije koja se nalazi u sklopu jednog trgovačkog centra i koliko je meni poznato jedne od jako malo galerija koje zapravo ne naplaćuju ulaz za posjetitelje na svoje izložbe. Zadovoljstvo mi je da ovu prvu godišnjicu završavamo sa jednim mladim umjetnikom koji je još uvijek relativno nepoznat nekoj široj javnosti, ali nadamo se da će mu ova izložba pomoći da njegova djela koja su zaista izvrsna i u onom tehničkom smislu i u onom umjetničkom smislu da dođu do jedne šire javnosti. Evo ga, predstavljam se u ovoj galeriji Kvart. Prvenstveno jako mi je zanimljiv koncept ideje da se unutar shopping centra nalazi i galerija kojom se može predočiti umjetnost čim većem broju ljudi. Tako da mi je to zanimljiv koncept sam po sebi i malo drugačiji način izlaganja. Iako do sad imam različite mjesta na kojima izlažem, uvijek želim nekako i samim izlaganjem i približavanjem te umjetnosti potaknuti da to bude čim bliže publici, drugačije da to nije klasična, obična galerija. Galerija ovih godinu dana bilježi oko 20.000 posjetitelja, što je u prosjeku 2.000 posjetitelja po izložbi. Imali smo tu čast i privilegiju izlagati ne samo radove onih manje poznatih umjetnika, čije radove mi želimo promovirati, ali isto tako izlagati neke od najvećih hrvatskih umjetnika, recimo velikog Ivana Kožarića, Alfreda Fredija Krupe, čija djela su u najpoznatijim svjetskim muzejima i galerijama izložena. Tako da vjerujem da smo u prvu godišnjicu rada zaokružili na jedan fantastičan način. Vjerujem da će nam druga godišnjica, da će nam druga godina rada biti isto tako uspješna. Već sada imamo praktički bukirane izložbe sve do kraja ove godine i to su zaista jedna fascinantna imena. Izložba će se moći pogledati do 3. travnja u vremenu od 10 do 21 sat, a nakon toga ovaj mladi umjetnik u razvoju nastavlja svoju umjetničku turneju po Jadranu. U Brdovcu se održalo 8. izdanje popularne manifestacije Harmička od Cvarkijada. U borbi za titulu najbolje spravljenih čvaraka natjecalo se 27 ekipa, a u njihovoj pripremi okušala se i predsjednica Skupštine Zagrebačke županije Martina Glasnović. Kako bi od svinjske slanine napravili što bolje čvarke, 27 ekipa posegnulo je za starim receptima i tajnim sastojcima u nadi da će baš oni postati pobjednici 8. Harmičke od Cvarkijade. Rekla bih da je ovaj natjecateljski dio u drugom planu. U prvom planu smo mi ovdje da se družimo i da zaista budemo jedni s drugima u jednom zajedništvu, prijateljstvu i rekla bih ljubavi. Lijepi dan iza nas, prekrasna manifestacija, lijepo veliko druženje, puno ljudi, puno događaja, puno gostiju, puno učesnika na takmičarskom podiju ovdje, evo i uistinu veliki odaziv ljudi iz lokalnog bazena, iz cijelog Zaprešićkog kraja, osobito iz naše turističke zajednice, od Brdovca, Dubravice, Marije Gorice, Pušće, iz Krapinsko-zagorske županije. Evo, moramo stvarno priznati, puno ljudi je došlo iz samog grada Zaprešića, iz našeg susjednog Zagreba i Zagrebačke županije. Pozdravilo ih je i dobro vrijeme, odzgore nam ide dobro. Evo, želim svim ekipama, ima ih puno, da rade dobre čvarke, da se dobro zabave, a da mi u konačnici evo sve to probamo i da bude ova 8. čvarkijada jedna vesela,
vedra čarkijada. Među natjecateljima našla se i predsjednica Skupštine Zagrebačke županije Martina Glasnović, koja je bila dio ekipe udruge Etno Fletno iz Samobora. Ja sam rekla curama, budući da ću biti s mojom udrugom Etno Fletno iz Samobora, nek mi daju neki posao da najmanje štete napravim. Ja sam tu da učim i evo od iskusnih pravih cura i evo ko zna kakva vremena dolaze, mislim da se svi opet trebamo vratiti svojim vrtovima, svojim štalama, da budemo sigurni da evo, da nećemo biti gladni. Mišo, priča nam, zakaj branitelji imaju već ovo? Pa zato kaj su vrijedni. I počeli smo prvi rezat, žurili smo se i evo dobili smo to, viš kak je lijepo. Ovo već miriš? Boja. Normalno, uvijek smo bili najbolji. Na prvoj crti. Gle, domovit je tak, ne, po starinsko mi narežemo cvjerke na neku veličinu, ne. To je tajna? To je tajna. Dobro, vi režete na manje, vjerovatno. A dobro, mi na manje, ne. Na manje, tak da je poslije nam je... Lakše. Lakše i bolje je tak za... Ni tak varijanta ko čips, nego ko kokice. Dečki, to je kao pri k***u već, ili? Mi smo malo mlađa ekipa, mi ga brže vadimo, da ne bi zagorilo. Ovo nije Photoshop. Ovo je prirodno. Dečki, predstavite svoju ekipu. Mi smo muži susjedstva, dobar dan svima. Dobri prijatelji koji su Šibica iz Aprešića, iz Bistre, iz Prigorja, eto, malo da se okupimo, da držimo naše običaje, da to bude, malo da pokažemo drugima kak se to radi. Nema kaj se priča, to je kraj priče, pogled torta. To je tortica koje samo može udruga braniteljska napraviti. Ovo je remek djelo. Pa ne, jako lijepo, predivan ugođaj, predivno vrijeme, to je jako dobro. I puno truda si daju ekipe. Evo, tu možemo vidjeti jedan primjer, tako da ja sam jako zadovoljan. Iako nikom pobjeda nije bila u prvom planu, vrijedi reći da je ona na kraju pripala mjesnom odboru Laduć. Slijedili su ih na drugom mjestu OPG Jakovina, te na trećem DVD Marija Magdalena. Nagrada za fair play pripala je udruzi branitelja općine Marija Gorica. Županijska organizacija Most Zagrebačke županije započela akciju sadnje stabala u svim gradovima županije, započevši s gradom Zaprešićem gdje je zasađeno 10 stabala običnog raba. Sadnja stabala provodi se u okviru Mostove akcije Do zdrave Hrvatske. Županijska organizacija Most Zagrebačke županije s dolaskom sunčanih dana odlučila se za hvalevrijednu ekoakciju sadnju stabala u svim gradovima Zagrebačke županije. Prva stabla običnog raba zasađena su u Zaprešiću. Uli smo se ovdje nas 20-ak kako bismo sudjelovali u jednoj nacionalnoj kampanji sadnje stabala. Danas sadimo evo obični grab, posadit ćemo 10 stabala i s tom svrhom da pokažemo ljudima kako treba mariti za okoliš u ovim turbulentnim vremenima. I samim time za 10 godina uživat ćemo plodove našeg grada, imat ćemo lijepu hladovinu, lijepo će izgledati naš krajobraz i samim time evo i mislimo i na ugljični otisak i na CO2, tako da evo, to je jedna priča cjelovita. Organizirali smo iz potrebe brige o okolišu i sadnje sadnica koje će dalje uljepšavati krajobraz našeg grada i ostalih gradova Zagrebačke županije. Ulica Alojzija Stepinca od kućnog broja 2 do kućnog broja 10 tako je dobila mali drvored. Uskoro se akcija nastavlja i u drugim gradovima. Sada ovo je prva akcija, ovo je zapravo županijska akcija Mosta. Počinjemo od zapada, od Zaprešića i cilj nam je u svakom gradu županije posaditi do 10 stabala i tako uljepšati naš krajobraz, odnosno krajobraz gradova Zagrebačke županije. Pa ništa, evo, pozivamo sve ljude da dođu i sljedeći tjedan u grad Vrbovec na sadnju drveća i da sami time uveličamo taj dan. Svi zainteresirani mogu se priključiti ovoj akciji te tako doprinijeti ljepšem i zdravijem okolišu kako bi bili korak bliže do zdrave Hrvatske. Lider 4. Hrvatske nogometne lige središte skupina B novom pobjedom zadržao je mjesto na vrhu. Na otvaranju proljetnog dijela u prošlom kolu svladali su jesenskog prvaka Savu iz Strmca, a sad su imali težak zadatak protiv Sutle Laduć, koja je također naznačila dobru formu slavljem protiv jednog od favorita natjecanja Zeline.
Početni pritisak domaćina iz Samobora nakon nekoliko propuštenih prilika urodio je plodom kad je Stipe Vujić prekrasnim pogotkom iz slobodnog udarca u 17. minuti pogodio lijevi gornji kut golmana gostiju Galića. Čvrsti gosti držali su utakmicu u neizvjesnosti do samog kraja, ali do novog iznenađenja nakon slavlja protiv treće plasirane Zeline u prošlom kolu nisu mogli. Današnja ova utakmica, tvrda utakmica i nakon onog pražnjenja u prošlu subotu što smo imali protiv Save, protiv vodećeg do tad vodeće ekipe, naravno da se to danas osjetilo, ali i osjetilo nam se na igranje Krajačića koja sigurno je dao jedan impuls, jedan ton u napadu. Njega nije nažalost bilo je povređen. Dečki su sigurno da su htjeli ono dati sve od sebe, falio je taj drugi gol. Sutla Laduć pokazala je da njihova igra zaslužuje veću poziciju na tablici od sadašnjeg 13. mjesta. Predstavili su se u dobrom svjetlu danas, zadali su nam puno muka. Utakmica je za nas bila energetski jako naporna, trkački je trebalo to sve odraditi. Na kraju bih rekao da smo za tu jednu ili dvije šanse bili bolji i zasluženo pobjedili. Ekipa Laduća jako dobro se pokazala i kažem, nije bez veze što su prvu utakmicu dobili Zelenu i to uvjerljivo 3-1 na svojem igralištu i ovdje su se pokazali od prve minute, pritisnuli su se na sami 16 metara, evo, na neki način iznenađenje, nisu se došli braniti, došli su igrati nogomet i svaka čast. Puno teže nego što smo očekivali, ali evo, 1-0, slatka pobjeda i bitno, u ovom momentu su nam bitna 3 boda. Sutla Laduć u sljedećem kolu dočekuje Libertas, dok Samobor putuje u Kutinu na Megdan Moslavini, koja je u ovom kolu uzela bod u gostima kod prve pratnje Samoboraca Save Strmec. Samoboru su na ruku išli i drugi rezultati. Treće plasirani Tigar izgubio je kod Gradića, dok je četvrto plasirana Zelina remizirala u Novskoj s Libertasom. Kelava. I kako je ovo sada uspio Kelava promašiti? Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije tijekom većeg dijela dana očekuje sunčano vrijeme, uz periode na oblake u poslijepodnevnim satima. Jutarnje temperature kretat će se oko -1 stupnja, a najviša dnevna temperatura na području gradova Zagreba, Zaprešića i Velike Gorice dosezat će 16 stupnjeva, odnosno Krapine 14 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog zapadnog dnevnika. Pratite nas putem našeg portala zapad.tv, naše Facebook stranice te na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Doviđenja. Doviđenja.